U svojoj raspravi o ovom prvom rebalansu proračuna ove godine u uvjetima već sada preočito galopirajuće inflacije ne samo kod nas nego u brojnim zemljama u Europi i u dvoznamenkastim brojevima, u nadi da nismo pred famoznom inflacijskom klisurom koju već neko duže vrijeme najavljuje veliki financijski stručnjak, ali i kockar na svjetskim burzama Ray Dalio koji tvrdi da svakih 100 godina i da sada ova tu inflacija može biti strašna. E sad u tom slučaju hoće li nas spasiti Europska centralna banka, to ćemo moći samo gledati. Ja ne želim sada ulaziti u to, želim samo komentirati neke stvari vezane za ovaj prvi rebalans ove godine. I to po pitanju Ministarstva kulture i medija na dva različita programa. Prvo ću nešto reći o programu za poboljšanje dostupnosti kulturnih sadržaja osobama sa invaliditetom. Naime, u proračunu koji je donesen krajem prošle godine, u programu za poboljšanje dostupnosti kulturnih sadržaja osobama sa invaliditetom pojavila se jedna stavka koja je povećavala za 144 milijuna 287 tisuća i nešto tu stavku koja je inače negdje u razmjerima od 1,5 milijuna pa je onda negdje tu bila na 1.743.000 tisuće. Ja sada nemam mogućnost ovdje pitati ministricu kulture kako je došlo do toga, to je pod stavkom mehanizam za oporavak i otpornost. Što je tu bilo zamišljeno, međutim sada vidim u ovom rebalansu da je tih 144 milijuna 287 tisuća jednostavno skinuto. Ja pretpostavljam, da, vidim, ljudi imaju puno važnije, razumijem. Pitam za 144 milijuna, razumijem među milijardama da je to možda mala cifra, ali unutar kulture je to bilo program za poboljšanje dostupnosti kulturnih sadržaja osobama s invaliditetom. I to je bilo prošle godine i sada je to sve skinuto. Nemamo koga pitati za objašnjenje, možda ćete u završnom ako to uspijete naći nam objasniti. Ja sam stvarno povjerovao da će se to dogoditi, inače su to bitno manji novci i to je novac koji inače se dobiva od igara na sreću. Drugi program, sada ovo dalje neću vas pitati, drugi koji želim prokomentirati to je pitanje programa poticanja kvalitetnog novinarstva koje je istina u ovom rebalansu povećano. Povećano je zato što su naprosto ulazi onoga što dobivamo od igara na sreću veći. Taj program poticanja kvalitetnog novinarstva je sada već 3. godinu na redu i ja jednostavno želim reći da je zapravo taj program je sjajan i kada bi ga samo ovako teme, to su teme iz kulture, zdravstva, lokalnih tema, ekumenizma i religije, ljudskih prava, položaj žena u društvu, teme od interesa za manjine u društvu, djece, mladih, obrazovanja itd. Ono što potiču ti posebni ciljevi koji se potiču žele se ostvariti ovim projektom, odnose se na dodatni angažman novinarki i novinara, dubinsko istraživanje tema od javnog interesa, jačanje kritičkog kapaciteta društvenog utjecaja, ali to se prije svega odnosi na elektroničke publikacije. Kažem, želim to pohvaliti, međutim, isto tako imam potrebu reći da novinari sada kada su dobivali godišnje nagrade, Boris Dežulović je rekao da je upravo došao sa suđenja u Splitu, a došao u Zagreb prije svega radi suđenja koje mu sutradan nakon dodjele nagrada bilo i da sve ono što je ovdje financiramo nažalost nećete naći na HTV-u gdje ima izvrsnih novinara, ali ne i glavna urednica programa koja ne dozvoljava da se ovakve stvari događaju na HTV-u.
Imamo jednu repliku, poštovani Bojan Glavašević. Hvala gospodine potpredsjedniče Sabora. Kolega Matula, i meni je upala u oči ova stavka koju ste spomenuli da je smanjena zapravo. Baš sam čitajući dokumente to primijetio. I iskreno se nadam da ćemo čuti neku vrstu objašnjenja, ali zapravo bi trebalo možda prije čuti od ministrice Obuljen nego od ministra Marića. Oni dobiju samo iskaz iz ministarstva kako bi se trebali ukalupiti, na koji način će se ukalupiti u zadane okvire. Ali to i jeste neobično da se smanjila stavka na nulu. Tako da i to baš za jednu takvu stvar onako vrlo, vrlo čudnom. Tako da cijenim što ste to u svojoj raspravi istaknuli, tako da ja sad u svojoj neću morati. Hvala vam kolega Glavaševiću. Da, jednostavno nije mi jasno, može se zamisliti da u Hrvatskoj što se tiče kulturnih institucija, pristupa centara za kulturu, domova za kulturu, da bi ovaj novac od 144 milijuna i 287 tisuća kuna dobro došao za poboljšanje dostupnosti kulturnih sadržaja osoba sa invaliditetom. Dakako da u Zagrebu imate puno mjesta gdje još uvijek nisu najelementarnije rampe nisu, kamoli liftovi koji bi u tom smislu pomogli. A da ne govorimo o tome da se kulturni sadržaji mogu prilagođavati osobama, slijepim osobama, osobama sa problemom sluha i brojni drugi načini na koji se kulturni sadržaji mogu njima prilagoditi. Ali evo, to je odjednom nestalo ili možda pravila tog mehanizma nisu to zadovoljavala.